Tibore, donio si nam i ti noćni friz, dozu glamura ponovno u Grad na Dravi, 13. po redu manifestacija koja okuplja ne samo frizere. Pa upravo tako, niz je obrtničkih zanimanja koja su uključena kako bi večer glamura, mode, sjaja, dobre glazbe zaživjela u ovom prostoru ovdje. Želja nam je zapravo i promovirati obrtničke zanimanja, ali isto tako pružiti gradu Osijeku koji definitivno zaslužuje jednu ovako lijepu svečanu manifestaciju sa željom da se okupimo, podržimo i provedemo jednu večer na jedan malo drugačiji način kako bi sve one fine haljine i odjela koje stoje u ormarima možda prikupljaju prašinu za svaki dan zaživjela evo upravo ovdje večeras. Noćni friz je prava prilika i manifestacija na kojoj prije svega vi frizeri predstavljate što sve možete učiniti, kakve divne kreacije od kose, koliko stvarate, jel tako, i učite vrijednost svih ovih godina, ali i neka naznaka pretpostavljam i na dolazećih trendova. Pa upravo tako, noćni friz je uvijek na mala vrata gurao trendove oblikovane u nekakvu temu. Ove godine su to 60. i 70. godine ili za one koji se nisu htjeli uklapati u nekakvu malo avangardniju priču. Dakle, svi mi od ideje da se družimo po salonima završili smo evo na jednom velikom projektu koji okuplja 600-tinjak posjetitelja koji je uvijek 2 ili 3-satan program gdje uistinu i mi kao udruženje obrtnika Osijeka, ali i kolege koji sudjeluju žele pokazati više, bolje i jače. Silno sam ponosan zapravo na sve koji su sudjelovali u ovom projektu jer i ona obrtnička zanimanja koja nisu nužno uključena, vrlo često su uključena u izradu odjeće, u izradu nakita, u izradu nekih drugih dijelova ukrasa koji će zapravo učiniti ovu večer drugačijom od svega onoga što smo navikli. Zaista se od kose puno toga može napraviti. Kosa je čudo, kosa može biti od onog vrlo jednostavnog i svakodnevnog do onog posebnog i najsvečanijeg, pa možda i do onog najluđeg. Mislim da je ovo prava prilika da upravo to prikažemo svojim posjetiteljima. Ja moram pitati što možemo očekivati na godinu, što ćemo to nositi na našim glavama? Hoćemo li nositi ravnu, valovitu, plavu, crnu kosu? Što nam najavljuju trendovi? Kad smo kod hinta, ono što trendovi govore je veliki volumen, valovi, velike glave. Neko nikad ne izlazi iz mode. Tako nešto što ja više nikada neću moći nositi, ali mnogi naši klijenti hoće i veselim se tome da se sva moda kreće u nekom glamuroznijem, finijem, profinjenijem, elegantnijem stilu koji definitivno uključuje volumen i kod žena i kod muškaraca.